Od predloženih 12 tačaka dnevnog reda, čak 3 su jednoglasno povučene sa sjednice. S obzirom da predlagač, gradonačelnik, da tako kažem, nije našao za shodno da se u dostavi pojavi na sjednici, iako je on bio predlagač navedenog materijala. Te tri tačke o kojima nismo vodili diskusiju jesu razmatranje izvještaja o izvršenju budžeta za prvu polovinu 2020. godine, razmatranje prijedloga odluke o izmjenama dopunama odluke o uspostavi registra budžetskih korisnika općine Srebrenik i razmatranje informacije o proglašenju budžeta grada Srebrenik. Ukazao bi na jednu činjenicu da je kolegi gradskog vijeća zaista izašao maksimalno susret da se i gradonačelnik danas pojavi na sjednici kako bi raspravljali o ovim bitnim materijalima, ali evo, kao što rekoh, ta situacija nije bila. Uz ovo povučene su još dvije tačke dnevnog reda čiji je predlagač gradonačelnik Srebrenika, a to su prijedlog odluke o davanju saglasnosti za obavljanje istražnih radova privrednom društvu Jata Group do Srebrenik i prijedlog odluke o donaciji kompjuterske opreme, namještaja i klima uređaja Općinskom sudu Srebrenik. Vijećnici su raspravljali o prijedlogu odluke o načinu i uslovima raspolaganja nekretninama neposrednom pogodbom u vlasništvu grada. To je jedan materijal koji se tiče kolektivnog stanovanja na području mjesne zajednice Špionica, gdje se evo konačno našla mogućnost na relaciji gradonačelnik, gradsko vijeće, elektrodistribucija, da se napravi taj priključak, odnosno završna faza priključka električne energije na te stambene jedinice kako bi konačno korisnici mogli ući ili u svoje stambene objekte. I drugi bitan materijal za nas, jeli Srebreničan, je razmatranje prijedloga odluke izmjenama dopunama odluke o sigurnosti saobraćaja na cestama općine Srebrenik. Jeli, svi smo na kantonu, a vjerovatno i šire, suočeni sa tom najezdom mopeda, električnih vozila koje onako često otežavaju kretanje pješaka po trgovima, po ulicama. Evo, mi smo danas donijeli jednu odluku koja će, čini mi se, riješiti konačno taj problem šetačima. Na današnjoj sjednici, osim navedenih tačaka, vijećnici su podržali i prijedlog pravilnika o upravljanju i održavanju objekata neprofitno-socijalnog stanovanja. Povučena doradu je prijedlog odluke o davanju saglasnosti za prenos zemljišta sa mjesne zajednice Tinja Gornja na grad Srebrenik. Dok godišnji izvještaj o radu javne ustanove za odgoj i obrazovanje djece predškolskog uzrasta Srebrenik za 2019. godinu nije podržan.